ova knjiga nije označena kao antologija. Ali jedna druga knjiga koja je tiskana 1971. godine s naslovom Mare Nostrum podnaslovljena je kao antologija hrvatske poezije o moru. Objavila ju je nakladnička kuća iz Zagreba, Znanje, a priređivači su bili Milan Osmak i Marijan Mrakavić. More mora, knjiga o kojoj danas govorimo, izašla je nakon 43 godine ove od spomenute slične antologije i naravno da je dobro došla. Naravno da Mare Nostrum odavno nema u knjižarama, a je vremenski obuhvaćala one pjesnike, odnosno njihove pjesme, koje su tada bile dostupne. Svi pjesnici koji su se nakon toga vremena filmirali, napisali vrijedne pjesme o moru, nalaze se u knjizi More mora. Kada se analizira jedna ovakva knjiga, poput antologije, kao što je More mora, često se pristupa na prejednostavan način da se gleda koji je autor uvršten, koji nije, te po koliko pjesama. Ja ću u ovom svom kratkom osvrtu krenuti u suprotnom smjeru. Naime, navest ću pjesnike za koje mi je drago da se nalaze u jednoj ovakvoj kronološki obuhvatnoj i ambicioznoj knjizi. Na primjer, pjesnik Vjekoslav Majer. Netko će reći, pa Majer je poznati pjesnik, te ne bi trebalo biti iznenađenje što su njegove pjesme u antologiji. Ali vidjet ćete da nije baš tako. Odnosno, godine 1993. izašla je antologija hrvatskog pjesništva. Obimna knjiga u kojoj je antologičar bio vrlo široke ruke, ali Vjekoslava Majera u njoj nema. Godine 2007. izašla je antologija hrvatskog pjesništva, također obimna i serioznija od prethodno spomenute, ali ni u njoj Majera nema. Pa za mene je Majer jedan od 6 velikana hrvatskog pjesništva rođenih u razdoblju od 1900. do 1907. godine. To su Vjekoslav Majer, rođen 1900. Ljubiša Cesarić, rođen 1902. Nikola Šop, 1904. Dragutin Talijanović, 1905. Drago Ivanišević, 1907. godine. 6. ću vam otkriti poslije.